gostima, ja sam Borna Butjer, osobni trener i magistar kineziologije, a vi gledate Lidlov YouTube kanal. Dobrodošli u serijal Nauči nešto vješto, a povodom toga pokazat ću vam najbolje moguće rekvizite s kojima možete praktički opremiti svoju malu kućnu teretanu. Postoje jako puno rekvizita koji su dostupni na tržištu, međutim, mi ćemo se dotaknuti onih 5 top, 5 najboljih s kojima ćete to i napraviti. Idemo vidjeti što smo to sve skupa pripremili za vas. Prvi rekvizit odabrali smo sve prisutne bučice koje dolaze u zaista jako puno veličina i oblika te materijala. Kao što vidite kod nas ovdje, mi znači imamo jedne klasične bučice koje su presvučene gumom, tako da zaista s njima možete raditi što god vam srce zaželi, dakle od raznih potisaka, povlačenja, rotacija, iskorak, čučnjeva, kao i puno izolacijskih vježbi poput sve prisutnih biceps pregiba. Drugi rekvizit koji imamo su elastične trake koje su u zadnjih par godina zaista dobile na svojoj popularnosti i to ne bez razloga. Radi se o odličnom rekvizitu koji pruža konstantan smjer opterećenja, pa tako možemo raditi zaista veliki broj vježbi, poput toga da si otežamo primjerice neke vježbe s vlastitom težinom, poput sklekova, a isto tako možemo raditi neke izolacije, poput različitih razlačenja. Treći rekvizit na našoj top listi je minibend. On je, isto kao elastična traka, na svojoj popularnosti isto dobio zadnjih par godina, pogotovo u treningu donjeg dijela tijela. Tako da možemo zaključiti kako ga možemo koristiti, primjerice kako bi se otežali čučnjeve ili mostove, dok isto tako može biti odličan alat za izolaciju, za vježbe kao što je to primjerice podizanje noge u stranu ili hodanje u stranu u polučuću. Broj 4, odnosno naš predzadnji rekvizit danas, bit će girja, što je uz elastičnu traku ujedno i moj najdraži rekvizit koji najviše volim koristiti u svojem treningu. A isto tako ga možete koristiti i vi. Zbog svoje ručke zaista nam omogućuje izvedbu velikog broja vježbi, poput primjerice varijanti olimpijskih dizanja, swingova s girjom, čučnjeva, iskoraka, raznih veslanja, kao i mnogih drugih vježbi. Naš zadnji rekvizit bit će pilates lopta. Kao i prethodna 4 slučaja, radi se o rekvizitu koji možemo koristiti za jako puno vježbi, poput primjerice onih izolacijskih, kao što je to pregib potkoljenice na pilates lopti, a isto tako može poslužiti kao fantastičan izvor nestabilne površine u vježbama za trup. A s njom si možemo otežati neke osnovne vježbe koje svi radimo, kao što je to primjerice sklekanje.